Plenković vrhovni zapovjednik? Ili ponavljač vrhovni zapovjednik? Jesam ga čekao godinu dana da napiše, da mi predloži kriterije pa da ih ja donesem? Jel to dokumentiram? Godinu dana čekam, ni isprike, ni ono, neću, ništa. Gotovo je, dakle, ljudi koje sam u prvoj fazi nagradio u stvari, su ljudi koji već imaju godine. Kako su branitelji ranjiva populacija, ljudi hoće i umrijeti. Ne do Bog. Pa eto tako da za života dobiju to priznanje i u budući ćemo raditi bez ministra. On smije.